Ovo iza mene je LQ semafor. To je centralno mjesto našeg tjednog boom sastanka koji se održava svaki tjedan u ponedjeljak od 10:30 i traje najviše do 12. Zašto je to centralno mjesto našeg sastanka? Zato jer mi tu pratimo osnovne operativne rezultate našeg poslovanja od prethodnog tjedna. Znači, koliko smo ponuda izdali van, na primjer, ili koliko smo imali marketinških akcija, ili koliko imamo novih polaznika po otvorenim programima. Naravno, tu možemo pratiti i neke financijske podatke. Na primjer, mi pratimo RDG svaki tjedan i stanje otvorenih potraživanja ili dugovanja. I svi ljudi u kompaniji znaju ove brojke. Svrha semafora je da povežemo, da uspostavimo redoviti feedback između onoga što radimo i između brojaka koje to potvrđuju. I ljudi nekako osvještavaju važnost brojke i važnost feedbacka, gdje se vidi rezultat našeg rada. Zašto to svaki tjedan? Zato jer je danas jednostavno postalo preriskantno pratiti te brojke svaki mjesec ili svaki kvartal. Tako da, ako imate proizvodnu kompaniju, možete možda pratiti vašu razinu produktivnosti ili broj pogrešaka u proizvodnji ili broj komada nečega što ste proizveli. Ako imate prodajnu organizaciju, možete pratiti broj sastanaka prodajnih koje ste napravili, broj novih lidova. Uglavnom, svaka kompanija, svaki odjel unutar kompanije može imati svoj semafor koji služi kao feedback za to koliko smo dobri bili prošli tjedan. Zato moj savjet ovdje je imajte svoj semafor i budite otvoreni prema feedbacku i stvari će biti još kvalitetnije nego što jesu. Dakle, boom your company i uživajte u biznisu.